Dječje igralište u parku Mladen Stojanović namijenjeno je za djecu uzrasta od 3 do 15 godina. Prostire se na površinu od 1500 kvadratnih metara i sastoji se od 12 kula različitih visina koje će međusobno biti povezani visokim adrenalinskim okruglim mostom ukupne dužine od 24 metra i ziplinom dužine 22 metra. Otvarajući dječje igralište, gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković je rekao da je uvjeren da će ovdje dolaziti i roditelji iz drugih opština kako bi sa svojim mališanima uživali u svim radostima koje nudi ovaj kompleks. Dječje igralište i ovaj sadržaj u parku Mladen Stojanović definitivno može biti ono po čemu će naša djeca pamtiti svoje djetinjstvo. Doći ovdje, igrati se i imati svu ovu ljepotu i prirode i sadržaja, zaista mislim da je jedan od najdragocjenijih prostora koji smo mogli na ovaj način da uredimo sa jedne strane, a sa druge strane jednostavno dovesti dijete ovdje i nagraditi ga za određene uspjehe prijaće svakom djetetu i svakom roditelju. U sklopu parka završena je i trim staza za sve rekreativce i sportiste. Postavljeni su i prvi podzemni kontejneri, a park je dobio i javni toalet. Uz novo igralište u koje je uloženo oko 800.000 maraka, obnovljeno je i postojeće dječje igralište u parku. I ovo igralište se zove Kula Avantura, upravo Kula zbog 12 kula, Avantura zbog svih ljepota koja djeca ovdje mogu da imaju. Staza koja vodi do ovog dječjeg igrališta se simbolično zove staza sreće, jer vjerujemo da će svako dijete osjetiti najveću moguću ljubav dolazeći ovdje i boraveći u ovom Adrenalin Kula Avantura parku. Od sadržaja nije samo to, ono što je važno reći, trim staza koja je gotova, koja košta preko 200.000 konvertibilnih maraka, za sve rekreativce, sve sportiste u prelijepom ambijentu parka Mladen Stojanović, koja je isto završena i prije roka. Dječje igralište prilagođeno je svim uzrastima, a dio rekvizita namijenjen je i za djecu sa poteškoćama u razvoju.